priča o čovjeku, seljaku, ima je traktor, dvojetice, sve, uništila ga ovaj država. On je kasap iz Đakova! Rođen je u malom selu, kod Đakova. Poljoprivreda je njegova grana, ljubav i sudbina. Uništila ga je ova naša država. Ostao je sam, bez ičega, bez ikoga. Vrijeme provodi u obližnjoj kafani. Kad će doći kraj, pitanje je sada. Kucnuje čas, panika ga hvata. I ubio je 5-6 ljudi, raskomadao je njihova tijela. Uzavrela je gostiona cijela, tijelo je kasap, kasap. Ubio je 5-6 ljudi, raskomadao je njihova tijela. Njega je izignula zemlja cijela. Jer on je kasap, kasap, kasap iz Đakova. Na robi nije, ako mislili ste tako. On je heroj, junak, ne predaje se lako. Posljednji pao, a potekao